smatram da je sadašnji županijski odbor, odnosno čelnici županijskog odbora, donijelo jednu odluku koja nije u ingerencijama županijskog odbora, a druga stvar, taj županijski odbor se ponašao protivno zaključaka stranke središnjeg odbora stranke donesenih toliko prava. Zato ja nisam utišao iz stranke, nakon toga očekivajući naravno sankcije, jer smo tumačili, predsjednik stranke je tumačio da se treba povinovati odlukama županijskog odbora, međutim ja sam smatrao da to niti je statutarno, niti je to u kapacitetu županijskog odbora da donosi takve odluke, a na kraju krajeva to je u suprotnosti sa odlukama, odnosno zaključcima središnjeg odbora. I nisam utišao. Nakon toga je predsjedništvo predložilo raspuštanje skupštinskog odbora. Ovdje se nadiru dvije činjenice isto tako protiv statutarne. Ako sam ja kao osoba povrijedio pravila stranke, onda se treba protiv mene pokrenuti stegovni postupak. Općinski odbor je radio u punom kapacitetu. Općinski odbor je sastavu redovno mjesečno, analizirali smo političke stvari i probleme na općinskom odboru. Vi znate da su naši zastupnici u općinskom vijeću aktivno sudjelovali u radu općinskog vijeća i da su doprinosili poboljšanju donesenih odluka i nije bilo razloga da se raspustio općinski odbor. Na takvu odluku predsjednika upućen je priziv. O tom prizmu je trebao odlučivati središnji odbor. Međutim, gospodin Raguž je meni zabranio dolazak u središnji odbor, mada sam ja i po funkciji tada bio član središnjeg odbora, i nije uopće pročitan prizmu da se o njemu razmatra, nego je središnji odbor potvrdio tu odluku predsjedništva, anulirajući i sud časti i odredbe statuta kako se to radi, znači ono što sam rekao već na početku, derogiran je statut, derogirani su poslovnici i u takvom načinu funkcioniranja političke stranke jednostavno je nemoguće funkcionirati, tako da stranka sve više postaje skup nekakvih kabadahija koji donose odluku preko koljena i jednostavno ta stranka po mojom viđenju ne može funkcionirati na ovakav način, mislim da će vrlo brzo završiti na to kako je nastavila ovu zadnju mjesecu. Većina ljudi su izbačeni u stranke na predsjedničku stranku. A status ja sam propisao. Kako se to radi? Znači, pokreće se stegovni postupci. O stegovnim postupcima odlučuju sudovi časti na razinama, naravno odgovarajući kako piše u statutu. Međutim, sud časti je eliminiran, predsjedništvo je preuzelo ulogu suda časti. Tako da se na takav način u političkoj stranci ozbiljnije političkoj stranci. A pogotovo je čaš prelila odluka o nestatutarnom primanju neke stranke, promjeni imena suprotno odredbama statuta i načinu biranja članova predsjedništva, odnosno zamjenika predsjednika koji također ne funkcije stranke. Statutom je jasno definirano da se zamjenik predsjednika bira na sabor, a ne ni na središnjem odboru, ni na predsjednika, pogotovo što je to nekakva samostalna svojevoljna odluka predsjednika stranke koja je doduše potvrđena na središnjem odboru. Ali to sasvim propisuje na drugačiji način da se to radi, to na tome sve što je napravljeno je napravljeno suprotno. Možete nam reći što će dalje biti s ljudima iz kada je 1990 općinskog odbora široke prije koji su napustili na tu stranku, hoćete li se pojaviti za sljedeće izbore, možda na listu HDZ-a, BiH, možda praviti neku svoju neovisnu listu, kao što mnogi čine kada napuste jednu stranku, jer ipak dosta je tu ljudi s dugogodišnjim političkim iskustvom, s dugogodišnjim političkim angažmanom, to je skupina ljudi koja je napustila HDZ 1990 široko. Što se tiče samog angažmana tih ljudi, mislim da su ti ljudi što su rad upravljeni. U političkom profiliranju mikro političke cijene, mogu tako ukazati, mada su neki ljudi zastupnici federalni parlamentu i ljudi na tamo nakon više funkcije. Stav ovih ljudi koji su napustili HDZ 1990 je po meni jasno.
nije bit, hoće li se uopće pojaviti na izbor? Hoće li uopće biti ili na neovite liste ili će biti uopće HDZ? Naš je cilj bio da kroz zajednički rad završimo, odnosno kod prebore, HNS za rješavanje vitalnog nacionalnog interesa. Šta će to biti, ne znam. Kako će se pojedinci uključiti u taj proces? To je po vama vitalni nacionalni interes. Često to čujemo, mnogi ga na razne načine tumače. Gledajte. Malo prije, par puta se pomenio ponašanje ljudi koji ne poštuju propisana pravila. To se desilo ne samo u političkoj stranci, to se desilo recimo i u, na nivou visokog predsjednika. Ako je 2000. godine, ne, imao propisanih pravila, donio nekakvu odluku, makar se on zvao i visoki predsjednik, pa je 2010. sam isto, kada je postavio, odnosno potvrdio kontrolu, znači ne poštivajući propisana pravila, odnosno usvojena pravila, mi smo tada imali poziciju do 2000. godine da smo imali svoj predstav u federalnoj vladi, da nismo mogli biti preglasavani, da smo sami birali našeg predstavnika po člana predsjedništva i onda je na kraju promjenom tih pravila igre došlo do ovoga što sad imamo. Sad nam drugi biraju našeg predstavnika u predsjedništvu. Sad imamo poziciju da čak nemamo i dovoljan broj ruku za u Domu naroda za povlačenje instituta vitalnog nacionalnog interesa, jer je neko izmislio pravila igre, odnosno postavio pravila igre, ne na propisan način kao što je to pisalo u Daytonu, nego je sasvim okrenio stvari i danas mi imamo maltene nemogućnost odlučivanja pravila. Šta su to vitalna nacionalna interesa? Ako dva naroda u Bosni i Hercegovini imaju mogućnost da zaštite svoje vitalne nacionalne interese kroz mehanizme, kroz institute, na bilo koji način. To isto tražimo da i mi to možemo. Da i mi imamo naše legalne, legitimne predstavnike u izvršnoj zakonodavnoj vlasti i da jednostavno da se ne dopusti kroz taj izborni sustav, kroz definiranje državnog ustrojstva, da smo mi zanemareni, da smo eliminirani po narodu. Ne znam, svi govore o trećem entitetu. I kad pomenete treći entitet, imate osjećaj da ste rekli nešto i paratno uloči. Niko nije objasnio o čemu je problem postojanje trećeg entiteta. Ako druga dva naroda mogu uređivati se, zašto mi kao konstitutivni narod ne možemo uređivati sami kao se? Zašto mi ne možemo imati legalne, legitimne izabrane predstavnike? Do nas je onda kadroviranje tih poslova, do nas je onda njihov rad, na kraju krajeva je do kraja, ali dopustimo da mi sami određujemo naše predstavnike vode. Onda ćemo mi ispraviti neke stvari, onda ćemo praviti kurikulum i onda ćemo otvoriti nekakvu političku scenu da to ne bude jedna stranka, jedan okvir. Onda ćemo dopustiti regularno više strana. Dok se to ne desi, mislim da mi ne smijemo dopuštati imati taj luksuz da mi raspamo glasove, da mi dođemo u poziciju da naši predstavnici budu ne znači ništa i da trenutno mi ne možemo čak ni imati mehanizam vitalnog nacionalnog, zašto vitalnog nacionalnog. Ovo se ne smije događati jednom konstitucijom. Da vaš vašim kolegama iz HDZ-a 90-te, istina bila je tu sada prisutna u toj koaliciji koja je vladala zapadnom Hercegovinom i Narodna stranka Radom za boljitak kao jedna multietnička stranka, ali isto tako sa hrvatskim predstavnicima unutar ove županije, pa se ta županija
nastavila ići u jednu financijsku dubiozu, kakva je i prijašnje godina bila prisutna. Nakon toga dolaze dvije stranke koje 2010. formiraju vlast, HDZ BiH i HDZ 1990. I sada su ti dugovi još veći. Zapravo, mnogi ocjenjuju rad ove sadašnje vlade, vi ste znači član te vlade, najlošijim svih od kako postoji županija za Banu Hercegovinu. Znači, tu nam nisu drugi krivi. I zašto je to tako? Hvala na postavljenom pitanju. Kad postavite aksiome na mjesto, onda ćete vidjeti da je to sasvim drugačije. Upravo ono što ste malo prije govorili. Mi sad imamo federalnu vlast koja je ili je ili nastoji preuzeti kompletne resurse sa županijske razine na federalnu razinu. I to se događa te 2000. godine od dolaska alijanse, tadašnje alijanse za promjene, od derogiranja Dejtonskog mirovnog ugovora i način na koji ćete kasnije donositi zakonska rješenja i preuzimanje resursa. Resursa što prirodi, a što i financijski. Mi sad imamo federalnu vlast koja, recimo, u toj raspodjeli financijskih sredstava uzima sve ukupanje. Donosi zakonska rješenja i vraćam se na ono što sam rekao. Znači, mi nemamo mehanizma ni kroz vladu, ni kroz parlament. Zašto to vitalno ne financijski? Federalna vlada se zadužuje do besede. Federalna vlada u raspodjelu tih koeficijenata, znači oni uzimaju dug od međunarodnih institucija, domaćih financijskih institucija i taj dug se vraća od ukupljenog uzetog poreza, odnosno ubranog poreza poslom PDV-a, a ostatak se dijeli po županiji. Umjesto da onaj koji se zadužio i vraća svoj dug, mi smo sad došli u poziciju da federalna vlada gomila svoje dugovanje i vraća dugovanja od sredstava koji su prikupili na svim županijama, tako da sad imamo slučaj da federalna vlada je zadužena po raznoraznim osnovama u visini 900 milijuna maraka, taj dug vraćaju svi i od ostatka ubranog PDV-a se vraća u županijama. Zato su županije u financijski teškoj situaciji. I sama ta raspodjela koeficijenata je po meni postavljena nelogično, jer onaj ko stvara proporcionalno bi trebao dobiti. A kod nas je, odnosno zbog postojanja takve vlade, takvog načina rada vlade, onaj ko radi je kažnjen, onaj ko ne radi nagrađen. Sami znate način raspodjele tog PDV-a. Znači, najprije se vrati tu od federacije prema vama. Ostatak se dijeli po županiji. A dijeli se na način. Koeficijenti koji su određeni na osnovu broja stanovnika, osnovu broja djece u osnovnim i srednjim školama i površini. Znači, nigdje tu ne vidite ekonomsku vrijednost proizvedenog, ekonomsku vrijednost novo stvorene vrijednosti i povratak prema toj aktivnosti. Tako da imate dvostruku pogrešku načina povrata tih sredstava. Znači, onaj ko ne radi je nagrađen. Onaj ko radi je kažnjen. I onda imate normalno razmišljanje ljudi, zašto bi ja radio, da ću dobiti jedan dio sredstava i onda imate, kažem, dvostruku pogrešku. Ovaj što je radio, nastoji smanj tvoje radio i tako i tako ne dobio ništa, a onaj što je dobio, a nije radio... Dobro, što je sa samim općinama, evo unutar županije Zapadno-Hercegovačke, koje su isto tako u velikim dubiozima, prije svega općina Ljubušnika i općina Široki Brijeg, evo i tu, ne znam, par mjeseci, već kasne plaća, ako sam dobro uključeno, mislim da jesam. Znači, i tu su nam krivi, odnosno i tu je krivo Sarajevo, ajmo reći. Nije Sarajevo, znači, kriv je dogovoreni način raspodjele sredstava. I onda kriv je način povrata zaduženja. Ako se županija Zapadno Hercegovačka zadužuje za x vrijednost, onda taj dug vraća županija. Ali isto tako, znači trebalo je najprije kad se uberu sredstva na razini države, raspodijeliti što ide Republici Srpskoj, što ide Federaciji, što ide Dvijetu Brčkoj, odmah ih raspodijeliti.
A onda svaki svojih sredstava dobija, odnosno vraća dug. A na federalnoj razini tako nije. Rekao sam vam da se federacija zaduži, da oni najprije odvoje sredstva za vraćanje duga na federalnoj razini i od ostatka onda šalju distribuiraju sredstva županijama i općinama. Svejedno čini se malo velik ovaj sadašnji dug županije za Hercegovačke i ova vaša priča dobrim dijelom pije vode, ono što se kaže. Međutim, nego baratam se s nekim brojkama zaduženje, aktualno zaduženje županije za Hercegovačke 90, pa neki čak spominju i 100 milijuna maraka, što je čak gore u usporedbi tih 900 milijuna federacije. Federacija je ipak entitet puno veći prostor u usporedbi s ovih 100 milijuna ili 90 milijuna, ne bih sad. Gledajte, ne znam odakle vam ta brojka, pan je dužan, a istina je da nije toliko. Druga stvar. Posljednje vrijeme se tim ciframa. Gledajte, ne bi ja ovdje, jer nemam te podatke, na kraju krajeva nisam ja resorni ministar financija, ne bi te podatke, ali znam da sigurno nije to. S druge strane, vi imate problem, što od naših domaćih političara, što od međunarodnih faktora kažu, treba županiju ukinuti jer ne mogu odživati tamo sve. Niko ne govori da treba ukinuti federaciju, na županijskom proračunu su i prosvjeta, i mu, naravno stvar i uprava, a na federalnoj razini niti je mu, niti je školstvo. I onda imate nekoliko ministarstava koji po ustavnim odredbama ne mogu postojati. I danas imate slučaj ministarstvo obrazovanja, federalno ministarstvo obrazovanja koji u svom proračunu ima nekih 9 milijuna maraka i znate zašto oni služe za grantove. Niko ne govori o ukidanju federacije o sredstvima koje oni kroz grantove šalju, slobodno se može reći, glavnom tvrtkama sa bošnjačkih prostora. Ako ste gledali federalni proračun, 119 milijuna maraka je otišlo u javna poduzeća, subvencioniranje javnih poduzeća ili nekakvih poduzeća koji su pred stečajem, gašenjem. Ništa od toga nije otišlo na hrvatske prostore. 27 milijuna ili 22 milijuna maraka ide rubnicima Vrbog kuđe, našim rubnicima Bogstan, nula. Financiranje Sarajevskog aerodroma, financiranje Željeznica Federacije, financiranje, ne znam, tih posrnulih poduzeća, tada će su mastodonata iz onog sustava, plaćanjem nekakvih doprinosa, na područje sa hrvatskom većinom ta sredstva plasiraju. S druge strane, imate institucije koje su po meni izmišljotina i koji su promijenili onaj dejtonski okvir, recimo MUP. Od tada se je odredba Dejtona MUP je isključivo nadležnost županije. Školstvo je isključivo nadležnost županije. Mnoge stvari su bile, pa i pravosuđe, uključivo nadležnost županije, dok nije neko promijenio na svoju ruku. Tako. Danas ta ministarstva troše enormna sredstva i niko ne govori da treba ukinuti ta ministarstva ili federalnu vladu. Znači, rješenje je ukinuti federaciju, ali jačati županiju. Rješenje je, gledajte, niko ne spori da je administracija prevelika. Međutim, način na koji je zaustavljen rat u Bosni stvorio nekakav okvir. Taj okvir je postao tijer. Način na koji se može smanjiti etnik, možda je stvaranje prijemstva. Nelogično je da je recimo distrikt Brčko proglašen nekakvom federalnom jedinicom u raspodjeli sredstava taj distrikt koji ima 80.000 stanovnika dobija nekih 250 milijuna maraka od indirektnog poreza, dok naša županija sa istim brojem stanovnika kao i djecu u Brčku, recimo, tu dobije negdje 45 milijuna maraka. Čemu je problem? Znači, neko je namjerno napravio takav sustav da bi stvorio nekakve distrikte,
pa onda imate županiju Goražde koja iz federalnog proračuna svake godine dobije 60 miliona maraka potpore, a županija Zapadne Slavonije je jednom ili dva puta dobila neki milion dva maraka. Tako da i koeficijenti raspodjele imate recimo Sarajevo županija koja ima koeficijent raspodjele odnosno povrata stava 2, a naša županija je. Zašto je to tako, to trebate nekom drugom pitati. Ali sva ta priča, treba se dogovoriti, treba preustrojiti, ne kažem da treba samo pobrisati federaciju, treba okrupniti županiju. I onda kad pričamo mi o entitetu, to je onda nemoguća misija, to je nemoguća priča, to ste vi nešto izjavili da rušite državno ustrojstvo, a ovako svi znaju da je nemoguće opstanak na ovakav način funkcioniranja države i ako se ne dođe do nekakvih znači ustavnih rješenja, pitanje kako će učiniti. No, ništa gospodine Tokiću, bilo vas je zanimljivo sigurno našim čitateljima i gledateljima slušati. Hvala vam, nadamo se da ćemo se opet naći vjerojatno nekim drugačijim okolnostima, ali imati priliku za jedan novi razgovor i u aktualnom stanju u županiji, u federaciji, tu znamo da ih krećemo gdje. Ja se nadam. Hvala vam.